Njama, njama, ide dječak papati palačinkice. Činkice. Ajmo. Činkice da vidimo. Joj, ljudi. Evo, činkice. Kako da se pobuda? Činkice, idemo još. Gdje papati činkice, dječak? Tata najbolji, tata. Najčinjeno. Činkice, evo. Činkice, papa, njam, njam, kako dječak papa činkice, njam, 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 njam. Jeste 3 sata nije jelo, 3 sata. To je prestrašno. Činkice, gdje su činkice, Davide? Gdje su činkice? Kako papa? Kako ovako? Recimo uživat i recimo. Čekaj. Joj, gladan je jako dječak. Hoće dječak možda malo probati ovako sama papati, ali ne sad sve gura, Davide. Mama da tebi, ali ne gura sad sve unutra. Lijepo polako. Lijepo polako, može? Ajde polako, polako. Joj, sama papa. Kako ova krasna je. Polako, polako. Polako, papa. Polako. Dobro, nećemo ovu šapti, onda ne možemo popiti šake. Možete si rukice. Uopće ne žvače, moraš ljubavi žvakat. Žvakat, da on samo guta. Vjerovatno. Papa? Papa, lijepo tako. Ma da, pa s prstićima si poguda. Joj, kak je to napadno kad moraš sam.